Nisu ponovile igru iz posljednja tri kola, te su kao i protiv Sesvečanki na startu prvenstva ove godine zaigrale neprepoznatljivo, što je Zelina iskoristila i zasluženo slavila pobjedu rezultatom 29-21. Od samog početka susreta to nije dobro izgledalo za Plave, koje su griješile u napadu, bile propusne u obrani i nisu znale zaustaviti Gošće, koje su stalno držale prednost. Na odmoru je bilo +3 za Zelinu, a u nastavku utakmice na početku su domaće još držale priključak, a onda su brzo crvene napravile razliku od 5 pogodaka i do kraja samo ju držale, te čak u konačnici i povećale. Najefikasnija igračica susreta bila je Osječanka Jelena Franić s 8 pogodaka, no ona i Ana Bojica 7 bile su jedine na visini zadatka u redovima ekipe trenera Krešimira Modrića. Osječanke su ostale na pretposljednjem mjestu na ljestvici s 8 osvojenih bodova, a svaka sljedeća utakmica bit će kvalifikacijska za PSC-ovke. Za 7 dana gostuju u Varaždinu kod Koke, gdje će pobjeda biti imperativna.